I opet ste s Windom i danas ću vam pokazivati moju super modernu kuću kako već. Na početku imamo ovdje znači svjetla koja su spojena sa ovim senzorom. Znači da svjetle samo preko noći. Uđemo unutra, čujete zvonu. I sada ovdje upalimo gornja svjetla. Ovdje možemo upaliti donja svjetla. I ovo mi je fora stvar. Ovdje stavimo ugljen. Znači ovdje u ovu škrinju. I stisnemo da pošaljemo, onda on raspodijeli to po pećima. I kada se vrati, ako nije sve raspodijelio što smo stavili, vratit će se nazad, evo kao što vidimo. I raspodijelit će se opet. Traktor neki prolazi, ne znam jer se čuje. I kada je to gotovo, ovdje možemo staviti malo svinjetine. I stisnemo dugme i ode. To je radi na isti princip koji ono. I tako sad bi nam ovdje trebalo stizati. Evo bilo od što sam isprobavao i evo dolazi. I to će biti sve gotovo dok vam ja pokažem ostalo. Ovdje imamo naše škrinje. Znači skrivene. A ovdje je ona zuno za čarobnjanje ili kako već se to zove. Gore sam stavio da blica i svjetla da bude onak više u tom stilu. Ovo možemo podići ovako. Znači podižemo kao te levele vjerojatno. Kad se tu čarobira to šta li već. Tako, ovdje imamo, idemo na kat, sam namjestio stepenice da stoje dovoljno dugo otvorene. Kako bi se stili popeti, ovdje imamo bazen, ovdje sam ovako lavu ubacio, ovdje također možemo svjetlo upaliti, novo veliko svjetlo i kreveti, tamo su kreveti na kat. Ovdje imamo nekakvi pogled. I idemo dole. Ups, propao sam, navez. I ovo bi sad trebalo biti ovdje gotovo. Da, eto. To je to. Ovdje imamo sobu neku za opuštanje uz slapove dole kao voda. Ovdje idemo van. Ovdje imamo bazen koji također ima svjetla. Ima okolo i ima podvodna svjetla. Izgleda puno bolje ovaj kad je mrak, tako ćemo staviti sada mrak. Tako. Ajde, još nek se smrači. Evo kako to odmah fora izgleda. Ovdje imamo za... Ovdje sam našao neko, bilo je nekako jezero. Ovdje imamo za sadit, znači ovdje što sam isprobavao, evo možemo na primjer, što ja znam, ovo je, šta je to, žito ili što li već, i samo da to bude prije gotovo ovako. Znači posadimo gdje god hoćemo, šta god hoćemo u tih šest. Ja ću samo ove pa ću pokazati kako to radi sam. To bude prije gotovo ovako. Tako, i onda kad povučemo polugu, znači otvore se ovi pistoni iza i sve nam voda u ove ljevke i ljevki dovode ovdje. Vidite, sad dolaze te sjemenke.
I dobili smo još 20 ovih žita, pšenica, što god. Malo laga, ne veze. Ovdje sam također stavio gore ovaj svjetlo ovdje, što je spojeno na senzor. Ovdje imamo automatska sprava što bere one šećernu trsku. Evo, ovdje ima trske, sad ću vam pokazati kako to radi. Znači, ovdje, ne znam kako se to naši kaže, ali kada ovdje naraste još jedan, onda će se to automatski uključiti. I tako, i onda nam sve to voda odnese ovdje i spremi se u škrinju. Dalje imamo ovdje, ovo je isto dobro, tu je rudnik, znači uđemo ovdje i sad ovdje upalimo svjetlo i ovo je fora, znači što se pale polako, to se namjestio i ovdje imamo škrinju, ovo sam isprobavao, znači dolje kad iskopamo nešto stavimo u ovaj vagon sa škrinjom i pošaljemo gore, to će nam se automatski tu spremiti. Ali idemo dole. Tako. Dole znači ista stvar. Ovo ćemo maknuti. I ovdje sam stavio kao da ima ta škrinja, taj vagon sa škrinjom. Stavimo tu i rećemo nakopali smo 64, ma nećemo 64. Evo, 10 dijamanata smo nakopali tu. I stavimo dijamante unutra i pošaljemo gore. Mi sad u međuvremenu kopamo dalje ili ne znam bilo što. I sad, to je trebalo sad stić. I stisnemo dugme, pa će se to vratiti. Evo ide. I sad kad pogledamo prazno, znači gore nam je sve u škrinji tamo. Ups. Tako. I to je to. Meni je super. Što sam napravio. Pa se vidimo. Pozdrav svima.